Mi smo u sklopu projekta kao pilot lokaciju odabrali Svingu. Do sad smo znači imali brojne aktivnosti u sklopu projekta sa kojima smo gotovi, od izrade kompletno novog vizualnog identiteta Svinge, od izrade web stranice, brošure, izložbe fotografija i ono što sad predstoji su konzervatorsko-restauratorski radovi na samoj skulpturi Svinga. Osim toga, vrlo skoro ćemo ići sa obnovom ograde i zida i što nam predstoji je dovršetak kompletne projektno-tehničke dokumentacije krajobraznog uređenja cijelog parka. Kraj, očekuje se nekako kraj ili dovršetak svih radova kraj četvrtog mjeseca. Kraj četvrtog mjeseca, ja se nadam da će stići to sve biti na vrijeme.